Poštovani gledatelji, lijep pozdrav. Na početku smo još jednog izdanja Čakule na Jadranu. Danas na početku emisije čakulamo o povijesti splitskog sporta. Naime, naši gosti su Ljubo Radić, kustos Pomorskog muzeja, koji će govoriti o izložbi Počeci pomorskih sportova u Splitu. Izložba se može razgledati do kraja tjedna, a zajedno s njim u studiju bit će i Mladen Cukrov, tajnik muzeja sporta u osnivanju Split i voditelj kuće slave splitskog sporta. Nadalje, u organizaciji studentske sekcije za neuroznanost Neurosplit Alen Juginović održat će predavanje sutra na Valentinovu u gradskoj knjižnici Marka Marulića pod nazivom Fiziologija ljubavi, a mi ćemo to predavanje danas ukratko i najaviti. U temi tjedna danas govorimo o posjetu srbijanskog predsjednika Aleksandra Vučića Hrvatskoj, a kako je danas i pokladni utorak, mi ćemo ga u našoj emisiji obilježiti prilogom sa tradicionalnog maskembala u Malom Splitu. Evo, to nam je sadržaj Čakule na Jadranu za danas i kao obično slijedi vremenska prognoza do kraja tjedna. Sutra u srijedu oblačno, još povremeno u snijeg i susnježicu, ponajprije u Gorskoj i Istočnoj Hrvatskoj. Zatim djelomice sunčano, jutro mjestimice uz maglu. U srijedu će puhati povremeno umjeren sjeverac i sjeverozapadnjak, a zatim vjetar većinom slab. Hladna jutra, osobito u četvrtak i petak, a danju malo toplije. Na Jadranu djelomice, a u četvrtak i petak povremeno i pretežno sunčano. Puhat će većinom umjerena bura, u srijedu i četvrtak podnove lebita povremeno s olujnim udarima, a u petak prema otvorenom moru i sjeverozapadnjak. Hladna jutra, a danju postupno malo toplije. Slično vrijeme očekujemo i za vikend. Kad se sunce maklo, stala među dvoje na cikli ka staklo, pa pitaju danas mrakom dok se dile, mogu li se oprat suzama osvile za sve grube riječi i nesretne dane. Kad tvoja i nada u čovjeku stane, pa busom gubi, pobić bi ti ja, a srce da more, o sebe bi skrija, zaplaćimo skupa, neka nebo vidi, da se naša ljubav iz očiju cilja. Neka nam oprosti, samo to biti le, duše što se peru, suzama od svile, zaplaćimo skupa, neka nebo vidi, da se naša ljubav iz očiju zidi, neka nam oprosti, samo to što se peru suzama od svile. Za sve grube riči i nesrite dane, kad tvoja i nada u čovjeku stane, pobić bi ti ja,
naša ljubav iz očiju zivi. Neka nam oprosti samo to vidile duše što se peru suzama ostile, duše što se peru suzama odsvile. U prvim minutama naše današnje emisije govorimo o povijesti splitskog sporta. Tema je to koja zahtijeva puno više minuta od ovih predviđenih za naše današnje goste, no ja se nadam evo da ćete uživati. Naši prvi gosti su dakle Ljubo Radić, kustos Pomorskog muzeja u Splitu. Povod dolaska, evo izložba, počeci pomorskog sporta u Splitu i to u periodu od 1890. do 1941. A naš gost također danas u studiju je Mladen Cukrov, tajnik muzeja sporta u osnivanju Split i voditelj kuće slave splitskog sporta. Lijep pozdrav, dobro nam došli. Dobro večer. Gospodine Radićevo, radi se o vrlo zanimljivoj, ne svakidašnjoj, mogla bih kazati, izložbi koja, evo kažemo, za naše gledatelje otvorena još do kraja tjedna. Što se sve obuhvatilo, što je izloženo? Evo, malo ćemo to popratiti slikom. Izložba koja je otvorena prigodom Noći muzeja, s obzirom da ove godine na nacionalnoj razini svi muzeji su imali šport kao temu i poveznicu športa i muzeja, a nama se učinilo vrlo prigodnim ukazati na potrebu osnivanja muzeja športa u Splitu, što je dugogodišnja težnja, o čemu će Mladen zasigurno više reći. I u toj jednoj zajedničkoj suradnji je iznikla ideja da mi prezentiramo početke pomorskih športova, tako da vežemo i nas kao pomorski muzej kojem je Hrvatski Jadran more primarno poslanje i njih kao športski muzej, te smo prezentirali kroz izložbu, kroz izvorne dokumente, fotografije i predmete, a ujedno i kroz prateći katalog koji ovdje imate u rukama, što se to događalo od, kako ste rekli, 1890. godine kada je institucionalno zaživio sport u Splitu osnivanjem kluba Adria. Natjecalo se i ranije, ne smijemo preskočiti ni ranije razdoblja, zapravo u nekim arhivskim dokumentima, čak i u nekim starim pjesmama imamo zabilježeno da su Splićani protiv Makarana recimo se natjecali na relaciji Mrduja-Split kroz 18. stoljeće već. Aha. No pravo institucionalno športsko, možemo tako reći, natjecateljsko razdoblje počinje osnivanjem veslačkog kluba Adria 1890. godine. I do Prvog svjetskog rata zapravo uz Gusara, koji je zadnji splitski klub osnovan pred Prvi rat, općenito u svim sportovima, zaživjelo je ponajprije kroz veslanje u tom institucionalnom smislu, a naravno bilo je i vaterpolo utakmica, skokova u vodu, plivanja, no nije još bilo službenih klubova. Zapravo postao je jedan, možemo tako reći, divlji klub Šator z Bačvica. Zapravo ti divlji klubovi i kasnije kako su se nazivali republike po pojedinim gradskim predjelima, plažama su se osnivali. Oni su, možemo reći, i temelji kasnijih pravih klubova koji iza Prvog svjetskog rata se razvijaju. Svakako, evo, pozivamo vas u Pomorski muzej u Splitu. Izložbu možete pogledati do kraja tjedna. Tu je vrlo kvalitetna, možemo kazati, vrlo bogata publikacija koja inače izlaze uz izložbu, ali možemo kazati da se ovdje radi ipak o jednom vanserijskom radu. Pa i sama naslovnica je ovako povezala i sport i umjetnost. Ajmo malo, Mladene, pojasniti gledateljima o čemu se radi. Neki će možda prepoznati, stariji Splićani, ali mlađi i teško. Dakle, to je umjetnička slika Virgilija Dinčića. Mislim da je to napravljeno negdje 1903. godine.
jako zanimljiva. Možda rijetki će prepoznati da se radi o Splitskoj luci, istočni dio Splitske luke. Dakle, vidi se ta baraka koja je otprilike na današnjem terminalu gdje je vinarija, je li, Dalmacija vino. I vidi se četverac Adrije, dakle ovo što je kolega Ljubo rekao, Adrija prvi veslački, odnosno oni su se bavili i jedrenjem i veslanjem, i to je dakle Virgilije Dinčić naslikao, to je umjetnička slika koja se čuva u Muzeju grada, jako lijepa, meni je baš oduševila i tako smo nekako uspjeli se dogovoriti sa odgovornim u Muzeju grada na to posude za ovu izložbu. A što kazati o Muzeju sporta Split, odnosno Kući slave splitskog sporta? Pa, dosta je toga već napravljeno, ali da, ja bih ovako za početak najprije želio, najprije bih čestitao rođendan našemu Hajduku. Dakle, 107. rođendan, jutro sam bio prisutan na svečanosti kad je kolega Jurica Gidić promovirao jednu krasnu knjigu, isto jednu mini monografiju Hajduka. Tako da za početak možda da kaže nešto što je bitno za splitski sport, s čime se grad Split može ponositi, a to je ako pogledamo što su splitski sportaši, sportašice dali gradu Splita, ne bi čitao sve, ali ono što je mene oduševilo i ono što se grad Split može ponositi, to je da su naši sportaši, sportašice sudjelovali, znači, u 18 olimpijskih sportova i da nosu medalje iz 12 olimpijskih sportova. Ako vi pogledate, dakle, od prvih olimpijskih igara na kojima su Splićani sudjelovali, a to je bilo 1924. u Parizu, bio je nogometaš Hajduka Janko Rodin i plivač Jadrana Ante Senjanović, dakle, od njih ovamo do zadnjih olimpijskih igara, dakle ovo što je bilo u Rio de Janeiro, sudjelovalo je naime 220 olimpijaca. Tu računamo i ove paraolimpijice, normalno. Da, da. E sad, kad pogledate, Split kao grad ima 113 olimpijskih medalja. To je strašno. To nema niko u svijetu. Da. Od toga zlatnih medalja 26, srebrnih 48, brončanih 39. Ako pogledamo svjetske medalje, dakle, što su Splićani osvajali na svjetskim prvenstvima, imamo 85 medalja svjetskih. Strašno. 26 zlatnih, 29 srebrnih, 30 brončanih. I evropska prvenstva, imamo 173 medalje. Od toga 71 zlatnu, 35 srebrnih, 67 brončanih. Dakle, na ovom spisku ima točno po sportovima koliko ih je sudjelovalo, koliko je osvojeno medalje itd. Ali ovo je recimo jedna ovako prezentacija baš da se vidi koliko smo jaki u sportu. Tako da smo mi iz Muzeja sporta čak pokrenuli jednu inicijativu da se vidi koji grad u svijetu ima toliko sportaša u odnosu na broj stanovnika. Da, da. I mislim da smo tu u prvih tri, sigurno. Nekad su ovi istočni Njemci bili puno jaki, Dresden i ostali gradovi gore što je bilo u Njemačkoj. Zapravo možemo kazati da smo od uvijek rasadnik tih sportskih talenata. Da, evo, od uvijek smo. Duboke povijesti. A što se tiče Muzeja sporta, dakle, ta inicijativa je krenila još po dokumentima što sam ja pratio prije nego sam ja došao raditi za Muzej sporta. Od 2001. dakle, gradsko vijeće je osnovalo jedan inicijativni odbor koji je krenio sa tom idejom da se osnuje Muzej sporta. Pa smo dobili jedan prostor koji je doduše kao privremen, ali još uvijek je u funkciji, dakle, nedaleko od vas ovdje u Getaldićevoj. Dakle, tu nam je arhivski prostor i moja kancelarija kao tajnika, a imamo i izložbeni prostor koji se nalazi u velikoj dvorani Gripe, znači to je ta naša kuća slave splitskog sporta. Udruga za osnivanje muzeja sporta, kako se zovemo, dakle još nemamo taj status kao što ima Pomorski muzej, da smo ustanova, imamo status udruge, ali se uporno borimo da dođemo u istu poziciju kao i oni, dakle da postanemo ustanova. Na tome putu već trajemo tu 10 godina, borimo se za to, dakle i sa gradskim vlastima o tome razgovaramo
I mislim da smo na dobrome putu. Dakle, i MDC, Muzejski dokumentacijski centar koji je u Zagrebu, prati sve muzeje u Hrvatskoj, tako prati i nas. Čak su nastavili u jedan vodič kroz hrvatske muzeje. No. Dakle, tu je upisano nekih 200 muzeja. Svakako da su stavili nas, znači da računaju na nas. Da, da. E sad, šta je tu problem? Čujte, Kuća slave je otvorena 2007. godine, dakle, prošlo je više od 10 godina. Nekako je taj entuzijazam splasnio, ostalo je samo nas nekoliko koji smo tu uporni i koji tu radimo na tome da se to uplemeni i da grad Split dobije pravi muzej sporta. Dakle, naša je želja da Split ne ostane na ovoj Kući slave, nego da to bude malo veće izdanje, nešto što grad Split svakako zaslužuje. Ovdje imam jedan letak od Noći muzeja, dakle, mi smo to isto pravili ovako da se mogu uzimati autogrami. Dakle, kao što je Pomorski muzej sudjelovao u Noći muzeja, sudjelovao je naša Kuća slave splitskog sporta, bilo je 10 olimpijaca. Onda je djeci svakako interesantno da uzmu potpise, odnosno autograme od ovih sportaša, sadašnjih i veterana, nekad koji su igrali. Dakle, upečatljiv mi je bio Damir Šolman, koji je bio na platovu ispred Kuće slave i opkolisli su ga djeca, tako da smo ga morali čekati pola sata da dođe unutra. Tražili su svi autogram od njega. I sad, s druge strane, smo baš popisali, to je možda interesantno da se vidi kako je to išlo sa tim, kako ih mi zovemo, počasnici. Dakle, počasnici su svi sportaši, sportašice, sportski djelatnici koji su do sada ušli u Kuću slave. I onda vam je, kad pokrenili, dakle, kad je Kuća slave svečano otvorena 2007. ušlo ih odmah 12. Znači, grad je odriješio kesu i stvarno nije žalio da se to sve odradi. I te godine su nam ušli, znači, Vladimir Beara, sigurno ovi stariji će znati, mladi neće, ali to su sve velikani splitskog sporta. Đurđica Bedo, Fabijan Kaliter, Denis Lušić, vaterpolista, Matošić, veliki nogometaš, Hajduka, Milo Gavilović, najbolji vratar svijeta u vaterpolu, sudjelovao na olimpijskim igrama 36. u Berlinu, Branko Radović, otac splitske košarke, Petar Skansi, veliki košarkaš, Rato Tvrdić, legenda splitske košarke, Bernard Vukas, možda najbolji igrač Hajduka svih vremena, četverac gusara, znači Duje Bonačić, Velimir Valenta, Mate Trojanović, Petar Šegbić, čuveni četverac, 52. Helsinki, prva zlatna olimpijska medalja, ludilo, velika fešta u gradu Splitu. E sad, kad vi pogledate od ta četiri, još nam je živ Duje Bonačić koji se tu približava 90. Nedavno sam ga vidio i dobro se još drži. Onda, 2008. već je to palo na četiri. Dakle, 2008. nam je ušao Milivoj Bebić, veliki vaterpolista, 3 puta proglašavan najboljim vaterpolistom svijeta. Stipe Božić osvaja 7 svjetskih vrhova, Željko Jerko, veliki košarkaš, Leo Lemešić, veliki nogometaš predratni, prije drugog rata, Hajduka, i iza rata je bio veliki sportski djelatnik, odnosno nogometni sudac. 2009. kako idemo, još smo na četiri. Dakle, ušla je Dragica Palaversa, velika rukometašica. Tomislav Ivić, veliki nogometni trener. Nikola Pilić, veliki tenisač. Damir Šolman, jedan od najboljih što se tiče košarke. Počasnici 2010. Dino Rađa, veliki košarkaš. Goran Ivanišević. Sad, za Gorana Ivaniševića je interesantno. Dakle, svi ovi počasnici, sportaši, sportski djelatnici imaju svoj stup u Kući slave, gdje se vrtu LCD ekran, dakle, vrti im se film ili slike, već tako ima, i dolje je vitrina staklena gdje su njihove medalje, plakete i tako dalje. I sad svi zastanu kraj ormarića od Gorana Ivaniševića, a znate zašto? Zato što su mu u njegovoj vitrini su 2 slomljena reketa. Dakle, ostao je poznat po tome što ima taj naš dalmatinski mentalitet, i onda je svaki put kad bi se naljutio u igri, slomio bi reket i po tome je postao poznat. Već 2011. nam je ušla Toni Kukoč, jedini. Jedan, jer grad više nije bio u situaciji da nas financira.
2012. Mista Bezmalinović, veliki vaterpolista Jadrana. 2013. Ratko Rudić i 14. Branko Cikat. I onda smo stali. Ali, napominjem da ni Rudića ni Cikatića nismo inaugurirali. Dakle, nije grad smogao načina i novca da to isfinancira. Ono što je... A kako je, oprosti, evo sad suradnja s ovom novom, još relativno postavom gradskom, imali šanse u njihovom mandatu? To sam baš želio reći. Dakle, sa ovom bivšom postavom na čelu sa gradonačelnikom Ivom Baldazara nismo baš bili prepoznati. Dakle, nije se o nama puno vodilo računa. Što se tiče ove nove garniture, ja sam tu optimista. Dakle, ja sam imao prilike surađivati sa sadašnjim gradonačelnikom Androm Krstulovićem Oparom u ono vrijeme, prije par godina, dok je on bio ravnatelj galerije Meštrović. I on je u to vrijeme bio, bio je u muzejskom vijeću u Zagrebu. Dakle, muzejsko vijeće se sastoji od 5 članova i oni su vam direktno pod Ministarstvom kulture i oni odlučuju o statusu i o svim tim stvarima vezano za muzeje u Hrvatskoj. I ja sam odlazio kod njega iz razloga toga što sam želio da on nama pomogne da mi dobijemo status, ovo što sam malo prije rekao, da dobijemo status ustanove. Bitno je to da MDC, znači Muzejsko i dokumentacijski centar koji prati, oni su već bili dva puta ovdje i oni su vidjeli naš prostor izložbeni i arhivski i oni su rekli da imamo sve uvjete sada s ovim što je da postanemo ustanova. Dakle, zadovoljavamo sve kriterije. Gdje je stalo? Stalo je pri gradskome vijeću. Dakle, gradsko vijeće bi trebalo donijeti akt o osnivanju. I mi bi trebali imati kustosa. Dakle, da bi išlo... A kad je realno očekivati ovo da se to realizira? Dakle, ova procedura o kojoj govorimo traje već 10 godina. Ja sam tu optimista, a i gradonačelnik Andro Krstulović Opara nam je dao neke nade. Dakle, mislim da je grad Split prepoznat kao grad čiji je brend sport i samo trebamo naći načina da to sprovedemo na pravi način i da to oplemenimo, jer mislim da turizam i sport idu zajedno, a mi to možemo kao grad pružiti i jedno i drugo. Vratimo se još kratko izložbi i počeci pomorskih športova u Splitu. Kakva je posjećenost do sada? Jeste li zadovoljni? Što najviše zaokuplja, recimo to tako, pažnju posjetitelja? Pa zadovoljni smo posjetom svakako, naročito je ta posjeta bila izražena u prvoj večeri kada je sama izložba otvorena i kada najveći broj posjetitelja je i vidio tijekom noći muzeja, jer preko 3000 posjetitelja je bilo već te prve večeri. Ono što publika svakako voli vidjeti, to su te fotografije praktički s početka 20. stoljeća. Možemo reći i te kostime koji nisu svakodnevni danas na plažama, pa zapravo intrigira ih to vrijeme i način kako su se plivači, plivačice, odnosno kupači na bačvicama i drugim ili splitskim kupalištima odijevali. Naravno, izvorni... Da, i bili su odvojeni. Naravno, i tu su neki, možemo reći, izvorni artefakti. Evo, spomenuo je Mladen Mira Mihovilovića, najboljeg svjetskog waterpolo vratara 30. godina. Tu je njegova iskaznica s olimpijskih igara u Berlinu. Imamo i drugih odličja i medalja sportaša koji su na državnim ili na svjetskim natjecanjima osvajali određena odličja. Upravo ono što je bitno i što ste vi naglasili o sintagmi o Splitu kao športskom gradu, odnosno kako se kaže najšportskiji grad u svijetu i okolici, zapravo je to nastalo upravo u ovom razdoblju o kojem govorimo. S kraja 20. godina je nastala ta kovanica iz razloga što su pred kraj 20. prvacima tadašnje kraljevine postali i Labud i Gusar i Jadran i Hajduk, naravno, koji nije bio u pomorskim ili športovima. I upravo takav jedan veliki bum športa s kraja 20. u Splitu je stvorio tu
tako kažemo, taj glas, tu riječ o Splitu koja je do današnjih dana, možemo reći, ostala, što potrepljuju i ovi svi podaci koje je Mladen iznio o sportašima koji su donijeli odličja s najvećih svjetskih natjecanja. Uh-huh. Dobro, prigoda je svakako da vas pitamo kako ste zadovoljni u Pomorskom muzeju u Splitu, evo što se tiče i kadrovskih, tehničkih i svih ostalih uvjeta, okolnosti, što bi moglo biti eventualno bolje. Pa uvijek bi, naravno, moglo biti bolje. Mi smo, evo, najmlađi Splitski muzej po godini osnutka, dakle, i od svesrdno pomažemo kolegama iz Muzeja sporta da oni steknu taj status, iako pomorska tradicija što se tiče muzeja u Splitu datira još od 25. godine, no Splitski pomorski muzeji su se otvarali i gasili, a ovaj Hrvatski pomorski je osnovan 1997. godine, dakle tek smo prešli 20. Ono što bi svakako bilo poželjno da imamo neku lokaciju uz more, što bi bilo nekako i prirodno za pomorski muzej. Ujedno i više prostora za svoje eksponate, za povremene izložbe, jer smo donekle i limitirani s prostorom, pa moramo uvijek jedan dio postava uklanjati stalnog, tako da nije dostupan za vrijeme trajanja povremenih izložbi. A i naravno uvijek i kadrovski bi bilo dobro da nas ima više i da možemo pokrivati puno više tema i područja, jer ipak naše, iako nemamo nacionalni status, dakle nama je osnivač grad Split, mi pokrivamo cijelu Hrvatsku obalu Jadrana što se tiče i istraživanja i prikupljanja građe, dakle nismo usmjereni samo na splitsko područje, već na cijelu istočnu obalu Jadrana. Da. Inače, planirate suradnju, osim sa Pomorskim muzejom i sa ostalim muzejima sličnim institucijama, kako sve to vidite u budućnosti, tu viziju Kuće slave splitskog sporta? Pa ja moram reći da sam ja više nego zadovoljan. Dakle, prije svega oni su nas prihvatili kao nekoga koji je ravnopravan s njima. Dakle, ne gledaju nas kao manje vrijedne. Ja nisam kustos, ja sam tajnik muzeja. Međutim, iz te ljubavi prema sportu, prema povijesti, član sam komisije za povijest sporta grada Splita koja je pod Splitskim savezom sportova i mi smo također, svi mi koji smo pri muzeju, ujedno smo i članovi te komisije, odnosno postoji i Hrvatsko društvo povjesničara sporta u Zagrebu, čiji smo isto također članovi i iz te strane se znači borimo, istražujemo sportsku baštinu. S njom se bavimo, izdajemo i knjige. Dakle, do sada su izašle dvije monografije što se tiče splitskog sporta. Izašla je od antike do 1918. od pokojnog Duška Marovića koji je preko 30 godina radio, istraživao splitski sport. A ovu drugu knjigu, dakle, ja sam bio sudionik nje, ona je izašla 2006. Na tim rukopisima od Duška Marovića, pošto on već bio stariji, nije sudjelovao. Prihvatili smo se mi koji smo bili članovi tu, dakle pokojni Rađa Mihovil, ragbijaš, pa naš Bibić, Mosor i još oni Petrić, Renato Vučetić, to su vam sve ljudi koji su stvarno puno toga istraživali, puno toga napisali i radili smo dakle na tome. Zajedno sa ovom komisijom. Nažalost, sad kako nema novaca i ta komisija je malo prestala sa radom, a što se tiče nas, mi smo osim Pomorskog muzeja, dakle, radili smo neke zajedničke projekte. Ja osobno sam radio 35 godina mediteranskih igara. Pri muzeju grada je bila izložba i ljudi su dolazili, gledali to, sjetili bi se tih naših mediteranskih igara iz 79. godine. Puno je bilo izložaka od suvenira, od dokumenata, fotografija sa te sportske manifestacije. Radio sam 65 godina Hajduka, zapravo obnove Hajduka na otoku Visu, dakle to je bila isto jedna krasna izložba u Bijelome salonu 2009. Onda je bio predsjednik Mesić, veleposlanici Rusije, Amerike, Francuske i Engleske. Igrali smo repliku utakmice čuvene Hajduka iz Barija i tako dalje, da ne pričamo o tome. Dakle, puno dobro. Ono što je još meni čini zadovoljstvo je suradnja i sa ostalim
ustanova, recimo kao što je Marko Marović, knjižnica Marko Marović ima dakle ima taj zavičajni jedan odio s kojim pogotovo surađujemo iz razloga toga što ja u svojim istraživanjima, pošto odlazim i po kućama i po familijama, tražim te sportske rekvizite, dokumente, fotografije, tako više puta naiđe na nešto što nije sport. I onda to proslijedim njima, tako da su oni dobili krasnih stvari, evo zna i Ljubo. Poklonili smo im recimo 140 negativa stakleni tamo sa, iz 1920. i 21. gdje se vidi Splitska luka, gdje se vidi ta obitelj Buj ovdje sa Toča. Ali je krasna i radi toga što su na njoj i prve fotografije Veslačkog kluba Gusar. Tako da puno lijepi, zanimljivi stvari. Samo tu treba biti strpljiv i to sve voliti zaraditi. Dakle, još uvijek nas ima par koji smo entuzijasti i nadamo se da će to doći na svoje kako treba, odnosno da će grad Split dobiti muzej sporta kakav zaslužuje. Da. Evo još za kraj pitanje za obojicu. Kakva nam je kultura odlaženja u muzej ovdje u Splitu? Evo jedna ocjena opisna može. Pa što se tiče, osim ovih popularnih dana, iako je Noć muzeja prednjači puno nad da samim danom muzeja koji je u svibnju i kada je isto besplatan ulaz u sve muzeje, iako cijene naših ulaznica su poprilično pristupačne, moramo pohvaliti prije svega najmlađu publiku, ona je najvjernija, dakle djeca, što organizirano, što za vrijeme školskih praznika i kada dakle nema škole dolaze dosta u muzeje, nudimo dosta programa pedagoške radionica, tako da su oni nekako, možemo reći, najvjernija publika. U ljetnim mjesecima, naravno, riječ je o turistima koji borave na splitskom području. Naravno da bi bili zadovoljniji sa nešto većim posjetom naših građana i učestalijim, no vjerujem da će doći to vrijeme. Dobro. Što ćemo dodati? Kakvi su nam Splićani? Što se tiče muzeja sporta, dakle, nismo baš nešto oduševljeni sa posjetom građana. Međutim, isto radimo na tome da promoviramo sport kroz škole, kontaktiramo preko Centra za školstvo, dakle, i idemo preko županije direktno na ravnatelje škola. Djecu primamo školsku, besplatno ih puštamo. I mislim da nam je to najdraža publika i njima će, bez obzira da li volili sport ili ne, ali to će njima ostati jedna lijepa uspomena. Tako da, što se tiče djece, njima se najviše veselimo. Hvala vam na razgovor. Hvala vam. Kroz
si zasta, nov se budiš, jer pobjednik iz tebe kliče. Do pobjede, do pobjede. Do pobjede. U našoj redovitoj rubrici Tema tjedna govorimo o posjetu srbijanskog predsjednika Aleksandra Vučića Hrvatskoj. Predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić došao je u Zagreb na poziv predsjednice Republike Hrvatske Kolinde Grabar-Kitarović, koja ga je dočekala na Pantovčaku u pratnji predsjednika Republike Srbije, brojno izaslanstvo od ministrice za europske integracije Joksimović, pa do po prvi puta predstavnika hrvatskog naroda, hrvatske manjine u Srbiji, gospodina Tomislava Žigmanova. Protokol Aleksandra Vučića u Zagrebu je gust. On se tijekom dana susreće s premijerom Andrejem Plenkovićem, odlazi u Hrvatski sabor. Nakon toga odlazi u metropoliju, nakon čega slijedi susret u Hrvatskoj gospodarskoj komori gospodarstvenika Hrvatske i Srbije. Ono što je posebno interesantno je susret Aleksandra Vučića s kardinalom Bozanićem i teme koje će oni razmijeniti. Susret između hrvatske predsjednice i srpskog predsjednika prošao je u bozračju kolega koji se respektiraju i koji su okrenuti ka agendi koja slijedi u budućnosti. Pogledajmo kako je to izgledalo na Pantovčaku danas. Vojna! Pozor! Sastanak tete-a-tet imao je 6 tema. Prije svega, prva tema sastanka tete-a-tet su nestali. Nakon toga, naravno, razgovaralo se i o imovini, o povratku imovine koja je Hrvatska i Srbije u Hrvatsku, razgovaralo se o gospodarstvu, razgovaralo se o situaciji u jugoistočnoj Europi, odnosu prema Bosni i Hercegovini i srpskim integracijama u Europsku uniju. Da se pitanje nestalih riješi što je moguće prije. Naravno, tu ima puno problema, prošlo je dosta godina od rata, ali ohrabruje me upravo ta odgovornost koju smo pokazali i volja i spremnost predsjednika Vučića da i izravno razgovara s predstavnicima naših udruga i naravno sa svoje strane i ja ću razgovarati s predstavnicima udruga kako iz Hrvatske, tako i iz Srbije.
Isto tako, razgovarali smo posebno i o manjinama, o položaju manjine, položaju srpske manjine u Hrvatskoj, položaju hrvatske manjine u Srbiji. I iskorak koji smo napravili, nešto o čemu smo se dogovorili prije ovoga susreta kad smo ga planirali, je da upravo u službena državna izaslanstva, kako srbijanskog, tako i hrvatskog, uključimo predstavnike nestalih, udruga nestalih i predstavnike nacionalnih manjina, kako bismo im dali riječ da i službeno u okviru tog međudržavnog razgovora mogu iznijeti svoje stavove i kako bismo na taj način pokazali ne samo poštovanje prema njima, već i našu odlučnost da nastavimo unaprjeđivati položaj manjina kako u Hrvatskoj, tako i u Srbiji. Naravno, kad je riječ o položaju hrvatske manjine u Srbiji, jedan od naših glavnih zahtjeva u sklopu međudržavnog ugovora o položaju manjina u skladu s člankom 9 jest politička zastupljenost Hrvata na razini državne pokrajinske skupštine i na drugim političkim razinama. Zahvalan sam predsjednici Grabar Kitarović što je primijetila da smo mi na osnovu te subotičke deklaracije, i da budem iskren, tada sam za mnoge stvari prvi put čuo sa kojim se problemima suočavaju predstavnici hrvatske manjine u Srbiji, i dobar dio tih problema smo rešili. Ja ću vam navesti konkretne stvari, mislim da je važno zbog hrvatske javnosti. Dakle, razgovarali smo o asfaltiranju puteva u Tavankutu i Subotici, to smo rešili, razgovarali smo o otvaranju odeljenja, dakle, u Bačkom Monoštoru, Sonti, muzičkom odeljenju u Sonti, Apatinskoj opštini, to smo završili. Razgovarali smo o finansiranju hrvatske riječi, to smo završili. Razgovarali smo o kući Bana Jelačića koju Srbija kupuje za Hrvatski nacionalni savjet. Dakle, bez obzira što je sad tamo neki naš čovjek rešio da podigne cenu, kako god da bude, rešit ćemo to pitanje do kraja i sa tom podignutom cenom. Tako da, ono što smo mogli od tih konkretnih stvari u ovom kratkom vremenu, mi smo rešili. Mi u Srbiji hoćemo da se ponosimo rješavanjem problema koje ima hrvatska nacionalna manjina, sa tim nemamo problem, uložit ćemo i u verske objekte, dakle, katoličke crkve gde smatraju to pripadnici hrvatske manjine da je potrebno. Razgovarali smo i sa gospodinom Hočevarom nedavno i on ima određene ideje kako, šta i na koji način dodatno katoličkoj crkvi da pomognemo, i mi sa tim nemamo ama baš nikakav problem. Sastanak ima nekoliko bitnih točaka. Sastanak između predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović i predsjednika Srbije Vučića. Zajednička crta je da se treba krenuti prema budućnosti. Vučić je obećao kako u narednih 100 dana, narednih 6 mjeseci neće biti nikakve loše ili uvredljive retorike od strane Srbije prema Hrvatskoj, i očekuje da se to isto primijeni i u Hrvatskoj. On kaže da se ne slažemo mi sa hrvatske strane i oni sa srpske strane oko pitanja prošlosti, ali da se slažemo oko agende za budućnost. Isto tako, predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović i predsjednik Vučić založili su se za vrlo važnu infrastrukturnu temu, odnosno za poboljšanje i modernizaciju pruge Zagreb-Beograd, koja bi zapravo teretni promet pojačala na toj relaciji i najvećim dijelom donijela kako benefite Srbiji, tako prije svega Hrvatskoj. Vučić ostaje do utorka popodne u Hrvatskoj. Posebne točkice, prijatelji djece, žive u bajkovitom svijetu i baš poput nas, različite su, imaju svoje najbolje prijatelje i svoje prve ljubavi. A ono što je najvažnije, čuvaju naše zdravlje jer čiste naše prstiće, a to rade tako što se tope na našim rukama. 80% svih virusnih i bakterijskih infekata dolazi od nečistih ruku. Antibakterijski gel upotrijebiti pažljivo. Prije uporabe pročitati deklaraciju i podatke o pripravku. Čuvajmo zdravlje naše djece. Prevenirajmo bolesti.
Nagradite sebe i svoje najdraže robom vrhunske kvalitete po ekstra niskim cijenama. Kod nas možete pronaći sve od dječjeg programa, popularnih programa Snoopy i Barbie, pa do kvalitetne trikotaže za odrasle. Za domaćice i hoteljere koji traže uvijek nešto više u ponudi, imamo stolnjake, nadstolnjake, salvete, ali i posteljine i ručnike. Sav asortiman je u ponudi do isteka zaliha. Dobrodošli! Normalan protok krvi kroz vene odvija se pomoću kontrakcije mišića, a vene su opremljene posebnim zaliscima koji osiguravaju protok krvi samo u jednom smjeru. Bilo koji pritisak ili utjecaj na zaliske, poput nošenja tvrde obuće koja izaziva venski stres, dugotrajnog sjedenja ili stajanja, prekomjerna težina i sl., može dovesti do pojave proširenih vena. Jedan od glavnih uzroka nastanka proširenih vena je korištenje nenamjenske obuće. Iz tog razloga tvrtka Dr. Luigi proizvela je Jones amortizaciju venskog stresa koji sprječava nastanak proširenih vena na donjim ekstremitetima i omogućava nesmetan rad venskih zalisaka pri hodanju i stajanju. U parku prirode netaknutoj ljepoti prostranih šljunčanih plaža i kristalnog mora. U srcu Dalmacije, gdje se ljube Omiška i Makarska rivijera, a Biokovski planinski masiv surovo obrušava u more. Na drevnom lokalitetu, mjestu mitova i legendi. Otkrite Butik Hotel Vruja Resort. Veličanstveni dragulj na skrovitom rajskom žalu. Kako je biti prirodan? Imati prirodan san. Snove pretvarati u stvarnost. Isklapati dio po dio. Misliti na svaki detalj. Da bi dobili čisto savršenstvo. Mi kreiramo namještaj za vas. A vi kreirate svoj život. Ambijenta. Kroz život zajedno. U organizaciji studentske sekcije za neuroznanost Neurosplit Alen Juginović održat će sutra, dakle na Valentinovo, predavanje Fiziologija ljubavi u Gradskoj knjižnici Marka Marulića, a mi ćemo to na predavanje evo ukratko i najaviti zajedno sa Alenom Juginovićem. Lijep pozdrav, dobro nam došao. Dobro večer i hvala na pozivu. Evo za početak, vjerojatno najteže pitanje. Što je ljubav? Rekli su mi, to ti je širok pojam, to je jako, jako širok pojam i to je jedno od težih pitanja, tako da nema nekog savršenog odgovora. Ali što se tiče znanosti, pokušat ću dati nekakav odgovor. Ljubav je u biti za početak jedan stres za mozak, što je vrlo zanimljivo. Znači, u biti mozak, kada se mi zaljubimo, reagira kao kad smo pod stresom, što znači da se jedni poznati hormoni stresa, adrenalin, kortizol, što smo možda čuli. Dobro, ovdje je pozitivan stres. Ovdje je pozitivan stres, ali je sličan mehanizam, što je vrlo zanimljivo. I kad se oni luče, nama se ruke, dlanovi nam se znoje, visok nam je tlak,
lupa nam srce i to su oni početni osjećaj ljubavi koji se kroz nekoliko minuta jave nakon što upoznao baš tu pravu osobu. Uh-huh. A generalno ljubav je jedan izvrstan osjećaj, osjećaj koje pjesnici i pišu već stoljećima i stoljećima, ali jako je teško baš u jednoj rečenici sažeti ljubav. A svakako nepresušan izvor inspiracije. Apsolutno, apsolutno. Ljubav nije posjedovanje. Tako taj je. Osjećaj, netko je moj. Tako je. Tako je. Iako u znanosti se može povezati vrlo zanimljivo ljubav sa opsesivno-kompulzivnim poremećajem, jer je pronađeno da kod parova koji zaista osjete ljubav, znači ne samo sviđaš mi se ili ona, partner mi se samo sviđa, već zaista sam zaljubljen ili zaljubljena u njega ili nju, pronađene su niske razine jednog isto ovako neurotransmitera, jednog male molekule koji se zove serotonin, koji je možda ovako poznat kao hormon sreće, jel'i? Uh-huh. Pronađene su dosta niske razine, a vrlo slične niske razine su pronađene u tom opsesivnom kompulzivnom poremećaju, što znači da zapravo je logično da je čovjek nervozan i osjeća neku jako veliku žudnju, obsesiju za osobom koju voli. Tako da ima nekih znanstvenih tu dokaza. Da, da. A odakle to duboko mogu kazati uvjerenje da je određena osoba baš idealan partner za nas? To je jedno od češćih pitanja koje smo, mislim, i nekih prošlih godina predavanja pitali, kako je baš ona ili on za mene? Odgovor je da ne znam. Odgovor što potakne taj mehanizam da se zaista u tim prvim minutama izluče taj adrenalin, kortizol i te razno razne stresne promjene, to zaista nitko ne zna. Što je onaj trigger? Što, dakle, ni znanost zaista nije došla do tog odgovora? Što točno potakne da imaju razne teorije, koje su još uvijek teorije, a to je ponajprije vezano za reprodukciju, jel evolucijski, da putem vizualnih, taktilnih dodira sluha, njuha, zapravo preko evolucije, mi prepoznajemo, ali zašto i kako, ne znamo još zasigurno, da je baš ta osoba idealna za reprodukciju. Jel? To je nekakva evolucijska teorija, više nego znanstveni dokaz. I pokozna koji put, evo, život je, da tako kažem, dokazao da razum zaista nema nikakve šanse u odnosu na srce. Tako je, tako. Ima tu još jedan vrlo zanimljiv znanstveni dokaz, jer to je fiziologija ljubavi, jedna vrlo, vrlo zanimljiva stvar, vrlo zanimljiva za proučavati, meni stvarno jako zanimljiva. I što se tiče razuma, to je isto nešto zanimljivo. Pronađeno je da je jedan mali dio u mozgu koji se zove amigdala, ili prevedeno baden, da je on slabije aktivan kod ljudi koji su baš zaljubljeni, a ona nam je važna za raspoznavanje kakva je tko osoba i za strah u ostalom, ali kakva je tko osoba. I kako nam je ona slabija aktija, mi ne uspijemo zaista razumom prepoznati je li ta osoba prava za nas, je li ta osoba kvalitetna osoba, i možda je od tu ona fraza ljubav je slijepa. Tako da zaista ljubav je možda znanstveno dokazano i slijepa. Ima li ljubavi na prvi pogled? Pa, to je upravo ono što smo malo prije pričali. Ljubav u nekoliko minuta je znanstveno dokazljiva, ali zašto je baš ta osoba za nas, to ne znam. Da. Ne znam kako to dokazati. Kako bismo definirali ta dva osjećaja? Što je zaljubljenost, a što je ljubav? To nije isto. Tako je. Tako je, to nije isto. Ako ćemo pričati o filozofiji, možemo. Ako ćemo pričati o znanosti, to je upravo ona sva mjerenja onih hormona, neurotransmitera i svi ti procesi koji se događaju u tijelu, se događaju samo i isključivo kad je osoba u ljubavi, kad je osoba zaista ljubav osjeća prema drugoj osobi, a onaj dio kad je zaljubljena u smislu zgodna mi je, baš si mi drag, duhovit. Uh-huh. I to sve, to je više po meni ono sviđanje ili obožavanje, više nego prava, površni, istinska ljubav. Da. Stariji parovi, evo, to često čujemo, kažu, kakva ljubav, mi smo sad najbolji prijatelji, recimo. To je vrlo zanimljivo to, i znanost isto tako dokazano da razina jednog hormona koji se zove čuvar ljubavi ili čuvari ljubavi, kao švicarska garda sam ih jednom predstavio na nekakvom predavanju koji čuvaju tamo u Vatikanu ili Papu, ta švicarska garda je za ljubav kod nas dva hormona koji se zovu oksitocin i vazopresin. I oni su oni dugoročni čuvari ljubavi. I to je zaista dokazano da dok su parovi po nekakvoj ljestvici koju su označavali, rekli da su jako, jako zaljubljeni, ti hormoni su bili jako visoko. A kad su parovi već rekli
pa i nismo više toliko zaljubljeni, sada postajemo prijatelji, zaista je bilo dokazivo da ta razina tih hormona i pada. Da. Tako da tehnički gledano ljubav čak može imati i nekakav rok trajanja. Što to znači? Prestaje li ljubav skroz ili dođe na tu, recimo, jednu nisku razinu? Pa ne bih rekao da ljubav prestaje skroz, ali nema onih svih procesa... Turbulencija. Tako, ni turbulencija koji smo možda neki od nas i osjetili kad smo se prvi put zaljubili. Tako to je zaista i znanstveno dokazljivo. A ima jedna vrlo meni jedna zanimljiv stih od pjesnika koji sam, nažalost, zaboravio. Kažu da je ljubav kao duh o kojem svi pričaju, a rijetki ga ikad vide. Da. Tako da to je zaista tako. Aha. A kako ljubav utječe na mozak? Mislim u smislu u odnosima s drugim ljudima, na poslu, posebno kad smo u toj fazi zaluđenosti, recimo, zaljubljenosti. To je jako kompleksna je to stvar što se tiče ljubavi. Zanimljivo je kada se u neku osobu zaista osjetimo ljubav prema toj osobi, zahvaljujući lučenju svih tih ili hormona ili neurotransmitera, nekakvi procesi se događaju koji uzrokuje da ta osoba osjeća manje gladi, što znači da je manje gladna, manju potrebu za spavanjem, zanimljivo, tako da oni koji su jako gladni možda i nisu baš zaljubljeni cijelo vrijeme, osjeća, također je osoba i fokusiranija na nekakve događaje, ali je i nervoznija i osjeća obsesiju prema onoj drugoj osobi. Tako, to je jedan miks svih tih događaja koji je zapravo jednako ljubav. Kako funkcioniraju na poslu zaljubljeni? Trebaju li uzeti bolovanje? Pa ne mogu reći baš da treba uzeti bolovanje, jer je to zaista teško i ne možemo mi kontrolirati te emocije koje dolaze zahvaljujući izlučenju svih tih hormona i neurotransmitera, ali da trebamo te osobe razumjeti, doista trebamo. Aha. Također je nešto meni još zanimljivo što je isto bilo proučavano u Japanu, čini mi se, ili Aziji, negdje, ili je ovako istočno proučavano da osobe koje, zašto kažu da je ljubav bol, jer ljubav je bol, ima ona fraza, to je zaista ima i znanstvenih dokaza, isto kao da je ljubav slijepa, proučavali su parove koji su doživjeli nagle prekide veze. I poneke osobe su osjetili jednu strašnu, strašnu bol, jedan strašan, strašan stres, jednu strašnu bol, kao da imaju infarkt, jeli? I to je zaista i znanstveno dokazano i to se zove takozvani broken heart sindrom ili sindrom slomljenog srca, koji zaista ima nekakvih znanstvenih, pravih znanstvenih dokaza da zapravo se nešto događa sa srcem u tom trenutku jedne jako, jako stresne reakcije, kao što je prekid, jedne prave. A nema tu trajnih nekih posljedica? Trajnih posljedica ne bi trebalo biti. Aha, a evo iz najave za sutrašnje predavanje, između ostalih pitanja na koja svi uvijek tražimo odgovore, stoji pitanje kakve veze imaju ljubav i kokain. Vrlo zanimljivo, isto tako, vrlo zanimljivo. Najjednostavnija rečenica kakve veze imaju ljubav i kokain. Kokain je jedna supstanca koja djeluje na način što povećava razinu jednog neurotransmitera koji se zove dopamin. A vrlo zanimljiv, ljubav je on također jako, jako visok i on je onaj koji uzrokuje dobro osjećanje, manje osjećaj gladi, manje potrebe za spavanje i veću fokusiranost. To je jedna veza između droge i ljubavi, ali isto ona veza između stresa i ljubavi putem adrenalina, kortizola, povišenog tlaka, znojenja je također vrlo zanimljiva. Tako da ta ljubav je jedan fenomenalan, jedan skup svih procesa koji zapravo uzrokuje to da se mi od osobe jako teško odvajamo. Da. Evo, čujemo sa svih strana, klonite se stresa, ovo je stres koji je poželjan. Ovo je stres koji je poželjan, iako možda ne uvijek poželjan, a što se tiče stresa pravoga, stresa ne ovoga ljubavnog, jer stresa, to je jedna jako, jako, nažalost je svakodnevna pojava kod ljudi, osobito taj dugoročni, kronični ili stres koji ima također znanstvene dokaze. Imali smo neko predavanje o stresu gdje se jedan dio mozga slabije aktivira upravo zbog toga stresa, odnosno dobija manje krvi i onda zato mi slabije razmišljamo, slabije smo fokusirani, a brojne bolesti su povezane sa dugoročnim stresom, tako da, mislim, nažalost, trebalo bi taj stres što češće izbjegavati. Tražiti spas u ljubavi. U ljubavnom stresu možda. Dakle, sutra najavljujemo to predavanje u 18 sati. Gradska knjižnica Marka Marulića, Fiziologija ljubavi. Tko je pozvan? Koga očekuješ? Evo, možda bolje rečeno, jer poziv je otvoren. Tako je, poziv je otvoren sutra u 18 sati u Gradskoj knjižnici Marko Marulić. Jedno 45 minuta do sat vremena ćemo pričati baš na Valentino, pa kako to i zašto vi volite tu osobu koja možda sjedi pokraj vas sutra
u knjižnici bit će jako zanimljivih odgovora, ali još zanimljivih pitanja, siguran sam, od publike, na koja vjerojatno sva neću zato odgovoriti. Da, a publika je pozvana, ono, zaista od 7 do 77. Tako, apsolutno svakoga zanima, koga zanima zašto se čovjek zaljubi, kako to ljubav, taj osjećaj u kojem se stoljećima, od kada je čovjeka, tada se priča o ljubavi, kako i zašto se to događa, sutra u 45 minuta može jedan dobar dio toga saznati. Hvala na gostovanju. Hvala vam na pozivu. Thank you.
A mi ćemo današnji dan, pokladni utorak, obilježiti tradicionalnim maskembalom u Malom Splitu. Split je tradicionalno i ove godine održao maskembal na kojem se okupljaju mali pjevači i njihovi roditelji, ali i brojni mali i veliki prijatelji. U idućim minutama donosimo vam dijelić atmosfere sa karnevala Malog Splita. Veselja, radosti, smija i svega je bilo pun naš prostor sa prvenstveno jasno članovima dječjeg zbora Srdelice, izvođačima sa Maloga Splita dobrim dijelom, a normalno uvijek su vjerni bili roditelji. Roditelji, pa onda rođaci, rodice i tete i babe i dide, i našli smo se kao i uvijek uz malo slatkiša, uz malo sokova, uz puno pisme, uz puno veselja i smija. Završili smo je ovogodišnje maškare Malega Splita. Više od 30 maškara okupilo se u našem prostoru u centru grada. Ideje su uvijek originalne, pa smo i ove godine uživali uz razne smiješne, ali i strašne maškare, nadahnute likovima iz popularnih crtanih filmova, kao i likova iz dječje mašte. U Malom Splitu i odrasli se redovito maškaraju, što je nama djeci posebno zabavno. A veliku pohvalu za trud i odlične ideje upućujemo našim mamama, koje su ove godine uvjerljivo ostavile tate u sjeni. Pjesma Maškare postala je himna dječjih maškara u Splitu, pa te stihove iz petnih žila pjevamo svake godine. I tako pjevamo, plešemo, pripremimo i slasni zalogaj. A vrhunac večeri su nagrađene maškare kojima još jednom čestitam. Nadamo se da su vam se svidjele maškare Malog Splita, a iduće godine svi ste pozvani. Maškare, maškare, maškare smo mi. Svita u konobu poći staru nakon puno dugi lita, prijatelje naći drage što sad Bogu kradu dane, u konobi u svom raju čakulaju i kartaju. Zapivaj pismu, natoči vina, nek fešta traje sve do jutra. O klapo moja, ljubavi stara, uvijek je lipo kada smo skupa. Pustimo brige za dane druge, noćas će naša konoba biti. Za našu dušu mi ćemo pivat,
bilo ga doći svita, u konobu poći staru, nakon puno dugi lita, ostala je uvijek ista, isti stoli i iste čaše, što smo znali po sto puta dignuti u zdravlje naše. Zapivaj pismu na ploši vina, nekve šta traje sve do jutra. Oklapo moja ljubavi stara, uvijek je lipo kada smo skupa. Pustimo brige za dane druge, noća će naša konoba biti. Za našu dušu mi ćemo pivat, za lipu mladost mi ćemo piti. Za našu dušu mi ćemo pivat, za lipu mladost mi ćemo piti. Bilo je to sve u današnjem izdanju Čakule na Jadranu. Hvala na pozornosti i srdačan pozdrav!